sjajnom svjetlošću zvijene jedna uz drugu, u vlastitom izmetu i mokraši na hladnom betonu, u svincima, spavaju svinje. Nama je potpuno isto. Preko naših istrebijanih tijela trče preplašeni miševi. Jedan mi se zavukao u rukav, zamahnuo sam rukom, ispao je i nastavio trčati preko usnulih tijela mojih prijatelja. Tog je dana bilo jako hladno. Oštar nas je zimski vjetar poput šamara udarao po obrijanim glavama. Hodamo šutke u krug. Smijemo gledati samo ispucali zatvorski beton. Posvuda se prostire zatvorsko sivilo. Čuje se bat naše istrule obuće i graktanja ogromnih jata crnih zatvorskih vrana. Nekada sam šetao dvorište moje kuće i gledao pukotine u betonu, ne bih li našao mrave. Posvuda se širio miris prekrasnih ruža. Noche
otac sam bio sa sinom, ne samo u mislima, nego nekako čvršće povezano, emocionalno, a možda još i čvršće. Taj je osjećaj nemoguće opisati. Čvrsto djeluje da je noćas cijelu noć i sin bio sa mnom u mislima, da je mislio na nas, ali u prvom redu da se bori sam sa sobom. Ranko Marinković, napred. Ja sam to pitao.
čovjek imao predsjednik organizacije koje vodim, prihvatio, pročitao tekst i rekao sam Damire, kako ti odlučiš, tako će biti. I tako sad kad sam pročitao, kad je Damir došao i meni sa svojom postom, poklonio knjigu iz zapis srpskih logora i kad sam ja pročitao, mi kažemo ono iz cuga duška na dušu, onda sam vidio da nismo ni pogriješili, a posebno sam sretan što na kraju te knjige piše da nije bilo organizacije Saveza hrvatskih vojnih invalida, ta knjiga ne bi ugledala se do danas. Mislim da se organizacija i sami ljudi koji su iznijeli ovaj rat i ovi naši mladi prijatelji invalidi koji su danas studenti organizirani u klubu studenta i studenta vide u savjetu našem će poučiti puno takvih knjiga i osobno smatram da jednom knjigom svaka hrvatska kuća, svaki hrvatski dom imat će zajedno i Damira Plavšića i Ranka Marinkovića. Toliko za knjigu i gine ta hvala. Što reći još što nije inače rečeno? Prvo je teško govoriti sa svježim dojmovima, jer sam i nedavno čitao zapise iz srpskih logora, budući da smo mi Vukovarci, dopustite mi sad da ih izdvojim na neki način, ipak, malo da kažem, sui generis ljudi, jer to se i pokazalo u ovom ratu, pravi rodoljubi, oni koji su osjetili sve i poziv svoje domovine za obranu od te četničko-srpske agresije, ali isto tako prošli su svoj križni put, a najbolje prikazan do sad od svih nas koji smo nešto napisali o Vukovarskoj epopeji je upravo ovo zapisi iz srpskih logora. I zato, dok je Vukovara, bit će...